Mislim da je prirodna reakcija svakog od vas da uzmete to dijete, da ga zagrlite, da mu date onu toplinu ljubavi koju ono treba i mislim da je to prirodna reakcija svakog čovjeka. I zato je posvajanje nešto zaista plemeno, zato je poziva na davanje ljubavi, nešto što mislim postoji u svakom čovjeku. Kao što vidite, ovo nisam počeo sa govorom o jednom paru koji bi htio imati djece, a ne može imati djece, što je isto vrlo jak osjećaj. Međutim, mislim da ipak postoji razlika, jer dok kod djeteta postoji zaista potreba, kod ovog para postoji želja, a ne postoji potreba, pa svakako niti pravo. Zato govorimo da ne postoji pravo na djete, ali postoji pravo djeteta da bude voljeno i da ga ovo društvo prihvati i da ga odgaja. Jednako tako mogli bismo u fokus staviti i sliku nekog drugog djeteta koji ima 5 godina, koje su neki kriminalci oteli, zlostavljali ga u prostituciji, pornografiji, dječje trgovine organima. Prema UNICEF-u imamo između 1 i 2 miliona djece godišnje koje sudjeluju u trgovanju djecom. I to su strašni zločini. Neki u Hrvatskoj smatraju da mi ne bi trebali govoriti o ovom. Zato da ne bi došlo do stigmatizacije, do pojednostavljenja stvari koje bi reklo da svi roditelji, svi ljudi koji su posvojili djecu iz trećih zemalja, da su kupili djecu, da su tu sto radili samo radi svoje žene itd. I to je zaista opasno i zaista o tome trebamo misliti. Međutim, to ne može biti razlog da ne razmišljamo o ovih 1 ili 2 miliona djece godišnje koje se zlostavljaju u kriminalnim lancima. Čujemo različite perspektive, kako to funkcionira u Sjedinjenim Državama, Španjolskoj, Italiji, Belgiji, u drugim europskim zemljama. Zato sam pokrenuo i raspravu na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta. Sljedeći tjedan ćemo raspravljati o tome, trebali smo prošli mjesec, imali smo jedan sigurnosni incident pa je odgođeno na ovaj mjesec, ali dobio sam podršku većine klubova u Europskom parlamentu i nadam se evo da će doći do bolje međudržavne suradnje po tom pitanju, da ćemo postići nekakav bolji nadzor nad agencijama i svim posrednicima u tom pitanju, da se ne bi događali onakvi slučajevi kako smo vidjeli u jednoj emisiji na jednoj našoj televiziji, gdje je čovjek otvoreno rekao da je on surađivao sa čovjekom kojeg je on nazvao mafiozo, crni vitez, i da je normalno da on treba nešto i zaraditi, da je on došao tamo sa dobrom namjerom da pomogne ljudima po svoje djecu, ne pitajući se je li taj isti crni vitez drugi dan nekom drugom za te iste novce koji kao opravdano dobiva prodao dijete koje je možda otišlo u nekakvi kriminal i zlouporabu. Naši perspektiva pomoći u tome da dobimo cjelovitu sliku ovog pitanja. Hvala vam. Definira prodaju djece kao kazneno djelo i kao što vidite zapravo opisuje što to je. Proširuju na to da je i svaki pokušaj, suučesništvo ili sudjelovanje jest kazneno djelo. I ono što je za ovaj protokol izuzetno važno, to je da se primjenjuje i teritorijalno i eksteritorijalno, što znači, ja bih rekla, ne poznam situaciju u Kongu da Kongo nije ratificirao, možda je, ali recimo da nije ili neka druga zemlja,
ako je onaj koji počini to kazneno djelo, u ovom slučaju prodaje djece, iz države koja ga je ratificirala, a djelo je počinjeno u državi u kojoj nije, svejedno je kazneno odgovorno. To je veliki doprinos ovog protokola, naravno ne samo vezano s prodajom, nego i ova druga zlodjela.